미안이네. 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 구부타이 테카 내게 보나 테카 두고 mačka. Chválila sa lisica mačky, kako ima mnogo odličných načina da utekne nepriateľa. Imam ti ja cijelu vreću trikova, reči njima, 100 načina da pobjedim. Ja imam samo jedan, reče mačka, ali čini mi se da je pravi. Baš u tom trenu začuje se čopor lovačkih pasa. Kako mi se približava? Mačka se istog trena uzvera na drvo i stakne među grane. Ovo je moj način, reče ona. A šta ćeš ti uraditi? Pita. Lisica promisli o jednom načinu, podao drugom, podao još jednom. I dok je ona tako premišljala, psi su bili se bliže i bliže. Na posljedku potpuno zbunjenu lisicu zgrabiše psi, a obiše lovci. Posmatrala je sve to pametnica mačka pa zaključi. Bolje je jedan siguran način nego stotinu nesigurnih.
Jedna osoba je prešla ulicu preko crvenog. Na trgu ženama kidaju glave s ogrlicama. A ti mješiš od tuđih problema. I hrabro, hrabro, jurišoš kasanici, čučki, izrstaj! Trpe, sad te deves. Nadgledaš pješački prelaz u Radićevoj. Primjećuješ dvije skromne studentice iz provincije. One te prepoznaju jer isto se sela. No ti, sini, da vidiš mi prvi put i prvi put i kam ću stoju. Uzupiranje! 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 Uzupiranje!